Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u novu epizodu Zagorske kronike. Mnogi su uskrsni ponedjeljak iskoristili kako bi proveli vrijeme u prirodi na svježem zraku. Veselo je bilo u Oroslavju gdje je OPG Brdsko održao dan otvorenih vrata, te su roditelji djeca mogli provesti nekoliko sati u druženju s domaćim kozama i konjima. Obitelj Brdsko oduvijek je bila zaljubljenik u životinje, a sad su odlučili otvoriti vrata svog OPG-a kako bi tu ljubav podijelili s drugima, poglavito onim najmlađima. Na kojem bi se zapravo družili sa životinjama i napravili razno razne radionice, igraonice, tematske i manje tematske sa klincima. Danas imamo ovdje dane otvorenih vrata, znači družimo se sa već poprilično udomaćenim životinjama. To su dva konja i pet koza, tako da oni će definitivno danas biti animatori ovih klinaca i roditelja i evo, ako nas popratite, vidjet ćete koliko su klinci zapravo sretni s njima i razigrani, koliko ih zapravo koze nauče, koliko treba skakati okolo na okolo. Pa najviše se angažiraju neko kozica. Nekako im se one najviše sviđa, pogotovo ovim malim klincima, nepristupačnije su im. Uz to poni, kada se vani šeće pa pase pa klince dolaze, s tim da treba paziti oko njega, pa je to problem. A ovi stari, njima se najviše sviđa Trenton i onaj dio kada jašemo. Znači, di klinci pokušavaju sami doći na njega i u principu naprave krug, to im bude najuzbudljivije. Evo, tu su neki koji su bili prošle puta, pa se vratili samo zbog konjića. Tako da ovisi o djetetu. A ima i onih koji se ne odvajaju od pasa. Tako da nema pravila, u principu ovisi o klincima i što im se sviđa. Ima i onih malih koji se samo u principu igraju s grabljicama i sa traktorima i životinje niti ne dožive. Prvi put sam došao tu. Sa klincem je baš jako je lijepo, evo, oni uživaju. Onak je čak malo i terapeutski, djelo je smirujuće. Konjeki, evo, ima i kozica, ima svega za klince, sadržaja koliko hoćeju. Tako da, evo, uživance, šteta kad smo samo do 12, kad ne moramo duže ostati. A prvi put smo ovdje, stvarno je lijepo je ovako s djecom doći u prirodu. Inače, živimo u Gorici, isto ne u gradu, ali ovo je baš lijepo s djecom. Djeca su jako zadovoljna i baš je divno da su to napravili obitelj Brdsko. Ljubav prema konjima kod Nikole se rodila još u ranoj mladosti, to jest kad je prvi put ugledao ovu prekrasnu životinju. Imamo u Oroslavju obližnji hipodrom koji kad se otvarao, normalno došlo dosta konja, mi smo tu blizu i to je bila na neki način ljubav na prvi pogled i tamo smo nekako zavoljeli samu životinju konja, a kasnije smo na razno razne načine dolazili do mogućnosti da ih jašemo, da smo s njima, da boravimo, da učimo o njima i na kraju krajeva rezultat tome svemu da sam s 18 godina nakon duge borbe i želja s roditeljima, na kraju sam si sam priuštio konja i to je onak isključivo rekreativna stvar i doslovno ga smatramo kao člana obitelji, isto kao i sve ostale životinje koje su s nama. Pored ljubavi prema životinjama, brat i sestra Nikola i Marijana koji su pokrenuli ovu priču imaju mnogo iskustva u radu s djecom. Imamo već dosta dobru kilometražu oko nekakvih volonterskih akcija i svačeg nečeg. Marijana je volontirala i po Rusiji u dalekom Čeboksariju, na nekom jezoru s brdo klinaca Rusa, tako da tam je iskala nekako svoje, ne bih rekao znanje, nek više iskustvo. Volontirala je po Italiji, ja sam volontirao u Irskoj, po Westportu koji do tad nisam znao da je nekakav najposjećeniji turistički grad u Irskoj. Tamo smo radili s konjima i s klincima, jahali po razno raznim obalama i osekama i svačim nečim. Bio sam isto tako u Švedskoj šumi, isto gdje ljudi rade turizam s konjima, životinjama itd. Na nekim našim područjima bi to bila nekakva najveće iskustvo smo zapravo oboje stekli u Istri na Ranču Barbatone. Tamo smo i pohađali nekakve kampove s klincima, s konjima. Više godina za redom. Nakon toga kad smo malo sazirili, onda smo i mi vodili te kampove dolje za Zorana Uravića. Jedni od voditelja smo bili i tako da imamo nekakvo razno raznog iskustva kojeg smo na kraju krajeva htjeli prenijeti ovdje na neko naše imanje koje imamo. Ja sam u principu dosta volontirala sa klincima i u Hrvatskoj i u nekim kampovima u Rusiji i Irskoj. I nekako mi je to prirodno. Imam svoje dvoje klinaca i znamo da s njima stalno idemo negdje, puno putujemo i biti htjela bi ono što je mojima svakodnevnica dati drugima. Nekako da imaju.
znači cilj svega ovoga je da klinci budu tu 2 sata na svježem zraku, da se poigraju, da sami nađu za animaciju. Da nisu dužni nešto raditi, nego da jednostavno odrade ono što im je zabavno. Nama je ovo svakodnevica, a nekim klincima naših prijatelja je to neki bauk. I jednostavno smo kroz nekakav razgovor s njima možda ovo i malo požurili, napravili na brzinu te radionice, napravili to što imamo i njima je to super, a meni ko perfekcionizmu još tu fali 100 detalja. Tako da konstantno se ulaže u ovaj program, ako bi ga mogao tako nazvati, i već je podosta novaca uloženo u samo nekako uređenje što se realno niti ne vidi. Imamo puno ideja i ne bi htjeli otkrivati unaprijed, i to ako nas pratite dalje onda ćete vidjeti di smo, šta smo. Cilj obitelji Brdsko je, uz još pokoju životinju, pružiti na ovom mjestu ljudima dodatan sadržaj za cjelodnevni boravak. Sudeći po ovom događanju za koje se tražilo mjesto više, za to će svakako biti interesa. Strašno! U Mariji Bistrici održalo se svečano otvaranje novog dječjeg vrtića Pušlek. Na svečanosti je sudjelovao i premijer Andrej Plenković, koji je uručio ključeve vrtića ravnateljici Jadranki Pezić. Uz blagoslov prečasnog Domagoja Matoševića, rektora Bistričkog svetišta, otvoren je novi dječji vrtić Pušlek. Ukupne vrijednosti više od 1 milijardu kuna, čime smo poslali jednu snažnu poruku, jednu snažnu demografsku mjeru upravo manjim sredinama diljem hrvatskih županija. Će najmlađi imati sjajan novi dom i gdje će se razvijati i stvarati prijateljstva i mostove, kako su nam lijepo kazali u ovoj pjesmi, zajedno sa njihovim odgajateljicama. Dječji vrtić Pušlek sada po prvi puta djeluje na 2 lokacije, a 22 djelatnika skrbi o 140 djece. Vrtić je dokaz međusobne suradnje nacionalne razine, lokalne inicijative i fondova Europske unije. Ponosna sam i sretna da mjesto kao što je Marija Bistrica, malo na zemljopisnoj karti Republike Hrvatske, ali veliko u srcima svih građana naše domovine, dobilo je ovakvo prekrasno zdanje. Novi dječji vrtić čekali smo dugi niz godina, ali zahvaljujući mjerama i subvencijama europskih fondova, a koje je omogućila vaša vlada, gospodine Plenkoviću, danas smo ostvarili jedan naš dugo sanjan san. Ovo je jedan od najradosnijih dana za Mariju Bistricu, otvaranje vrata novog dječjeg vrtića, jedne lijepe oaze dječje igre, odgoja i obrazovanja. Znak je novog života Marije Bistrice. Novi vrtić primio je 100 djece, sve koji su tražili smještaj, pa više nema listi za čekanje na upis u vrtić. Nakon ulaganja u vrtiće, premijer Plenković najavio je kapitalne investicije u znanosti i obrazovanju, kako bi srednje škole dobile kvalitetne uvjete i jednosmjensku nastavu, te pružile najbolje obrazovanje za sve generacije. U Pregradi je otvorena izložba akademskog slikara Josipa Rubesa pod nazivom Od pejzaža do apstrakcije. Posjetitelji su mogli uživati u novom tematskom zaokretu cijenjenog slikara. U gradu Pregradi održana je prva retrospektivna izložba akademskog slikara Josipa Rubesa pod nazivom Od pejzaža do apstrakcije. Gospodin Rubes je poznati zagorski slikar, on djeluje već niz desetljeća, se bavi slikarstvom od 70. godina. Inače je porijeklom iz jednog manjeg mjesta kraj Jastrebarskog, no od 70. godina živi i stvara u Klokovcu kraj Krapinskih Toplica, i danas je nakon 400 zajedničkih izložbi i oko 80 samostalnih poznat i ne samo u Zagorju u Hrvatskoj, nego i sve više u svijetu. Sve one proslave gdje je bilo puno ljudi smo morali otkazati, čak i svečanu proslavu povodom Dana grada. Međutim, evo, imamo mogućnost barem da ovakve, reći ću,
kulturne stvari dođu na neki način u prvi plan i drago mi je da su se ovdje večeras okupili i ljubitelji umjetnosti i drago nam je da možemo gospodina Rubensa ugostiti u našem gradskom muzeju i vjerujem da ćemo uživati u izložbi. Rubens je do sada ponajviše slikao zagorske pejzaže i krajolike, dok se apstrakcije geometrijskim oblicima posvetio zadnjih 10 godina. Jako lijep izložbeni prostor, tako da sam to odmah obje ruč, kako bi rekao, to prihvatio da izložim svoje radove, najnovije radove koje radim. Otkad sam otišao u mirovinu, intenzivno slikam, a u mirovinu sam otišao 2007. godine, od tada intenzivno slikam u mom ateljevu, to je moj ambijent gdje sam kružen bojama, kistovima, platnima, i tako dalje, i tako da intenzivno radim na tom stvaranju slika. Što odlikuje ovu izložbu, koji su motivi i tak? Pa ste ovako, ja sam zadnjih 10 godina, mogu reći, počeo slikati apstraktno. Do tada sam poznat po zagorskim krajolicima. Slikao sam prekrasno Zagorje, pejzaže sam radio, a zadnjih 10 godina uz pejzaže radim i apstraktno slikarstvo, što je danas, moram reći, u svijetu jedan trend tog apstraktnog slikarstva. Općenito slikarstvo ima mnoštvo toga, tih stilova, trendova, tako da sam prihvatio jedan ovaj stil koji dominira, jedna geometrija u tom slikarstvu. Izložba će biti otvorena iduća 2 mjeseca, stoga s obzirom na epidemiološke mjere ima dovoljno vremena da građani Pregrade i ostali posjetitelji uživaju u izložbi. U Zagorju je grad Krapina osigurao pola milijuna kuna za poticanje rješavanja stambenih pitanja mladih obitelji. Sufinancirat će tako gradnju obiteljske kuće, kupnju kuće ili stana, kamate na stambene kredite i financijski pomagati ulaganju u rekonstrukciju obiteljskih kuća. Grad Krapina u proračun za 2021. godinu uvrstio je 500.000 kuna namijenjenih poticanju rješavanja stambenih pitanja mladih obitelji na svom području. Na posljednjoj sjednici gradskog vijeća donesena je i odluka o mjerama, kriterijima i postupcima za poticanje. Danas smo sazvali ovu tiskovnu konferenciju da predstavimo jednu novu odluku, jednu novu mjeru grada Krapine koja je uvrštena u proračun za 2021. godinu u prosincu kad se proračun donosio. Želja grada je demografska obnova i da mladi ostanu u Krapini. Želja nam je i da drugi dođu iz drugih mjesta koji rješavaju svoje stambeno pitanje da se doseli ovdje u Krapini. Svjesni smo da sredstva koja će se dodjeljivati neće sigurno biti prevaga za njihovu odluku, ali će im možda pomoći u donošenju odluke da se, dakle, nastane ovdje na području grada Krapine. Prva je mjera sufinanciranje gradnje obiteljske kuće. Druga je mjera sufinanciranje kupnje obiteljske kuće ili stana. Treća je mjera sufinanciranje kamata stambenih kredita za kupnju ili gradnju prve nekretnine, a četvrta financijska pomoć za poboljšanje kvalitete stanovanja ulaganjem u rekonstrukciju obiteljskih kuća kojima se osigurava novi stambeni prostor. Što se tiče tih mjera, dakle, odluka je donesena, sad se priprema javni poziv i javni poziv će biti negdje objavljen tijekom ljetnih mjeseci. Poziv će biti otvoren do iskorištenja sredstava. Cilj je i izgradnja stambeno-poslovne zgrade u ulici doktora Franje Tuđmana u ljetnim mjesecima nakon izbora. Petrinjski potres nanio je značajnu štetu područnoj školi u Putkovcu. Prilikom posjeta školi župan Željko Kolar istaknuo je da će do kraja mjeseca biti poznato hoće li se zgrada obnavljati ili će biti potrebno rušenje. Župan Krapinsko-zagorski Željko Kolar obišao je područnu školu Putkovec koja je znatno oštećena petrinjskim potresom. Narušena je statika škole te zgrada nije sigurna za održavanje nastave. Mi smo bili prisiljeni na učenike naše škole u Putkovcu, 2 kombinirana razredna odjela ukupno, od 20 učenika preseliti u matičnu školu u Đurmancu. Znači, za njih je organiziran prijevoz i oni normalno su dalje nastavili školovanje u školi u Đurmancu. Mi smo 2019. ozbiljnije ulagali u ovu školu, vidite da je uređen ulaz, kuhinja, blagovaonica. Međutim, onaj dio koji nije bio uređivan, i pogotovo se to vidi na vijencima i sa vanjske strane fasade, oštećenja su puno veća statička nego što su zapravo ono vizualno za oko. Županija je zatražila dodatno vještačenje statičara koje će biti gotovo za 10 dana. A samim time će se znati koju naljepnicu će škola dobiti.
najvjerojatnije će ova škola dobiti crvenu naljepnicu. A to znači da onda uz troškovnik treba vidjeti da li se više isplati ići obnavljati, jel, konstruktivnu ili sveukupnu obnovu, ili jednostavno ovo zrušiti isto kao u školu u Lazu i napraviti novu područnu školu. Ja se nadam da će to uskoro biti i napravljeno, kao što nam je župan i obećao, i da ćemo dalje tu na ovom području nastaviti sa školovanjem naše djece, odnosno ovdje u Putkovcu. Župan Kolar na kraju zaključio da je županija spremna za bilo koju opciju, koja će biti utvrđena dodatnim vještačenjem, a konačna odluka bit će poznata krajem mjeseca. U Krapini je održana konferencija na temu dugovanja zdravstvenih ustanova i obustave isporuke lijekova Općoj bolnici Zabok i Bolnici hrvatskih veterana. Ravnatelj bolnice Tihomir Vančina rekao je da se situacija za sada odvija normalno. Opća bolnica Zabok suočila se sa situacijom u kojoj veledrogerije više ne isporučuju lijekove i potreban medicinski materijal, no ravnatelj bolnice Tihomir Vančina napominje da se stvari za sada odvijaju normalno. Moram reći da Opća bolnica Zabok od 1.4. ima od 4 najveće veledrogerije ne isporuku lijekova zbog dugova. Moram reći da to što se tiče Opće bolnice Zabok nije novo, jer Opća bolnica Zabok nije jedina u tome. Moram reći da smo jedna od boljih bolnica što se tiče samih dugovanja. Mi smo sa 1.4. na 360 dana prema svim dobavljačima, a znate da se kad gledali godinu dana natrag, neke bolnice su se penjale 700 do 900 dana, ali s obzirom da su sve bolnice u velikim dugovima, došlo do blokade veledrogerija skoro svim bolnicama u Republici Hrvatskoj. Tako da niti Opća bolnica Zabok nije iznimka. Što se tiče samih lijekova u Općoj bolnici Zabok, njih ne nedostaje. Nema nikove mjesta za paniku, nema nikove brige. Naši pacijenti, svi koji su u bolnici, što na COVID odjelu, što na ostalim odjelima, jer mi radimo normalno. Pacijenti dobivaju sve redovno. Mi u ovom trenutku imamo zalihu, otprilike prije 4 dana sam govorio da imamo za 14 dana, otprilike za 10 dana. Ako će biti neke defekture sa nekim lijekovima koje će nedostajati, mi ćemo se naravno pobrinuti da do toga neće doći. Ali ono što moram napomenuti da je ovaj problem koji se već proteže godinu i više u cijelom zdravstvenom sustavu koji treba riješiti Republika Hrvatska. Mislim da će se to kroz par dana razriješiti i da će se omogućiti normalna opskrba lijekova. Ali evo, još jedan put ponavljam, u Općoj bolnici Zabok stvari se odvijaju normalno, pacijenti dobivaju normalno svu potrebnu zdravstvenu zaštitu, skrb i naravno svu potrebnu medicinski podršni materijal i lijekove koji su potrebni da bi se naši pacijenti liječili. Naravno da te zalihe lijekova i potrošnog materijala koje imamo, i napominjem, nisu sve nas veledrogerije blokirale, 4 najveće, s najvećim dugom. Znači mi zapravo 70-80% potrošnog materijala i nekih drugih lijekova dobivamo, ali naravno tu za neke bolesti koje se liječe u našoj bolnici, tu imamo zapravo problem. Mi imamo to na zalihi i moram reći da evo, mi ćemo kroz promatrati situaciju i nadam se da će se to riješiti naravno na zadovoljstvo sviju. Ali prije svega moram napomenuti da su pacijenti u bolnici sigurni i da za sada kroz narednih 10 dana imamo osiguranu dovoljnu količinu. Mi smo se pobrinuli da do kraja 3. mjeseca osiguramo dovoljnu količinu, da stvorimo neke zalihe s obzirom na situaciju koja se događa trenutačno na tržištu lijekova i potrošnog materijala. Župan Kolar prozvao je odgovorne na najvišoj razini vlasti za ovu nezahvalnu situaciju, napominjući da se radi o problemu koji već duže vrijeme postoji. Sazvao sam ovu danas presicu iz dva razloga. Prvi je razlog da ravnatelj bolnice javno kaže da mi nismo prva županija ili prva bolnica kojoj prijeti da će ostati bez lijekova. Što više, nažalost, s obzirom na broj o kojem govori ravnatelj Vančina, mi još imamo za nekakvih 10-12 dana zaliha svih lijekova, dok kao što su i neki drugi ravnatelji i većih bolnica ili kliničkih centara u Hrvatskoj govorili da imaju zalihe za 4-5 dana. A druga, da skrenemo pozornost javnosti i da apeliram na predsjednika vlade, gospodina Plenkovića, ministra zdravstva, gospodina Vilija Beroša i ministra
financija gospodina Marića da je ovo neizdrživa situacija. Ona nije nova, nego traje već mjesecima i da se jednostavno mora naći rješenje za ovaj problem, jer ovaj sustav financiranja zdravstvenog sustava je mrtav. On zapravo više ne postoji. Župan Kolar otkrio je i koliki dug iznosi prema veledrogerijama. A dugovi su ogromni i mijenjaju se iz dana u dan. Prije 3-4 dana kad smo izašli van sa informacijama i sa ciframa, to je bilo u općoj bolnici 22 miliona i nešto. U međuvremenu je sjelo interventno 1.890.000 kuna. Mi smo danas dužni preko 23 miliona. Ili opća bolnica Zabog, specijalna bolnica Krapinske Toplice, gdje je na današnji dug preko 6 miliona kuna, a bio je 5 miliona 600 i nešto. Znači, na današnji dan naša dugovanja su pre naših bolnica za lijekove i medicinsku opremu preko 30 miliona kuna. S time da je dug prema našim ljekarnama bio 11 miliona i 300, u međuvremenu je sjelo 3 miliona i 600 sa nekakvim još doplatama, nekakav su dugovanja naše ljekarne sada preko 6 miliona kuna, a da imamo preko 60 dana, praktički danas, negdje oko pola miliona kuna, što će preksutra biti 4,5 miliona kuna. Ravnatelj bolnice Vančina skrenuo je pozornost i na druge bolničke troškove, a župan Kolar obećao je pomoći zdravstvenim djelatnicima ako država to neće biti u stanju određeno vrijeme. Mi uvijek zaboravljamo da lijekovi i potrošni materijal nisu jedini materijal koji nabavljamo u bolnici. Znači, sredstva za čišćenje hrana, prehrana bolesnika je jedan od važnijih, ne samo da hotelskog smještaja, neke terapije, s obzirom na dijete, na dijabetičare, mi zaboravljamo te stvari, mi smo za hranu dužni 440 dana, znači njih niko ne spominje. Znači, isto imamo dugove preko godinu dana koje ne možemo plaćati iz razloga da veći dio svojeg limita, odnosno cijeli svoj limit trošimo na plaću. Neću dozvoliti, ako se dogodi da bilo ko od ravnatelja zdravstvenih ustanova ne može skupiti za plaću, da se plaća ne isplati. Mi ćemo iz županije posuditi novac, iako po zakonu nemamo na to pravo. I ja ću kao odgovorna osoba svjesno kršiti zakon i platiti kaznu. S obzirom na sve izazove s kojima se suočava zdravstveni sustav, uključujući pandemiju uzrokovanu koronavirusom, postaje jasno da se financijski prioriteti države hitno moraju mijenjati. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja Zagorske kronike. Budite s nama iduće subote. Doviđenja!